Gospodine predsjedavajući, gospodo vijećnici, svi ostali prisutni, ja vas sve skupa želim pozdraviti. Općina Velika Kladuša samostalno se bori sa problemom boravka stranih lica nepoznatog identiteta koji više od 2 godine slobodno se kreću po našem gradu bez ikakvih kontrola. I po tom pitanju je izostala pomoć državnih institucija Bosne i Hercegovine, ali i međunarodnih organizacija koji se bave ovim pitanjem. Klub vijećnika laborista Bosne i Hercegovine u općinskom vijeću je prvi organ u Bosni i Hercegovini koji je pravovremeno poduzeo sve aktivnosti kada su u pitanju upozorenja i alarmiranja državnih institucija Bosne i Hercegovine na postupanje, a sve u cilju zaštite naših građana i njihove imovine. Kao građani svakodnevno smo svjedoci dolaska novih grupa migranata koji na području općine Velika Kladuša dolaze iz svih pravaca Unsko-Sanskog kantona sa različitim prevoznim sredstvima i mi kao građani vidimo da oni za takvo pružanje usluga ne snose nikakve sankcije. Pošto ja dolazim sa područja mjesne zajednice Vrnograč, lično sam svjedok, ali tome mogu posvjedočiti svi građani Vrnograča, da postoje određeni autoprevoznici sa područja općine Bužim, u ovom slučaju prevoznik Abazović Bužim, koji svakodnevno, čak i u noćnim satima, neometano vrši prevoz migranata autobusima iz pravca Bužima prema Velikoj Kladuši. Također, imajući u vidu da se mjesna zajednica Glinca i Bosanska Bojna nalaze u samom pograničnom pojasu i u blizini su Vrnograča, imamo osnovne sumnje da se na tom pojasu obavlja nezakonite radnje kada su u pitanju prelasci nepoznatih lica. U obzirom na sve prethodno navedeno, u skladu sa poslovnikom Općinskog vijeća općine Velika Kladuša, upućujem pitanje prema kantonalnom ministarstvu unutrašnjih poslova Unsko-Sanskog kantona i prema kantonalnoj upravi za inspekcijske poslove Unsko-Sanskog kantona. Prvo, da li je vlada Unsko-Sanskog kantona donijela pravno valjan akt kojim se zabranjuje registriranim autoprevoznicima pružanje usluge prevoza licima stranog porijekla migrantima na području Unsko-Sanskog kantona i da li je kantonalna uprava za inspekcijske poslove postupila u skladu sa njim. Drugo, ukoliko postoji pravno valjan akt kojim se zabranjuje prevoz migranata, da li je kantonalna uprava za inspekcijske poslove izrekla odgovarajuće mjere i koje su to mjere za one autoprevoznike koji vrše prevoz migranata na području kantona. Obzirom da sam na početku spomenuo autoprevoznik Abazović Bužim, tražim od vas kao izabrani vijećnik u općinskom vijeću i aktualni predsjednik mjesne zajednice Vrnograč da izvršite inspekcijski nadzor u pravcu Bužim Vrnograč Velika Kladuša. Ja se zahvaljujem i tražim usmeni odgovor.